Kada je Mike Tyson godinama kasnije najavio se želi ponovo pojaviti u boksačkom ringu, mnogi kritičari smatrali su to šalom i hirom bivše svjetske zvijezde. No oni koji su vidjeli njegovu ozbiljnu pripremu i konačno meč 29. studenog 2020. s Royom Johnson Jr. sigurno su bili zadivljeni dinamitom koji je u 54. godini držao od Iron Mike. Michael Gerard Tyson rođen je 1966. u Brooklynu u New Yorku. Cijelo djetinjstvo proveo je u ovoj najmnogoljudnijoj četvrti od New Yorka u nekoliko bandi na rubu društva. Tyson je gotovo cijeli život odrastao bez biološkog oca, a kad mu je majka umrla u 16. godini, činilo se da će poput mnogih njegovih vršnjaka slične sudbine teško proći kroz život. Čak je dio mladosti proveo u pritvoru za maloljetnike. A prije svoje 13. godine policija ga je uhitila gotovo 40 puta no s vremenom je boks postao terapija za sve to. Nakon majčine smrti, boksački trener Kaz Diamato je počeo trenirati, a on je trenirao i druge boksačke ikone, poput Floyda Petersona i Josea Torresa. Dok je na početku majkove karijere postojao savjetnik za mlade Bobby Stewart, koji je u njemu vidio veliki potencijal. A podrška ove dvojice muškaraca i njihovo samopozdanje motivirali su ga i napravili prekretnicu u tajsonovom životu. Majkova karijera je naglo porasla. Najprije je kao Mater osvojio zlatne medalje na juniorskim olimpijskim igrama, a kada je 1985. postao profesionalac, pobjedio je u svih 15 svojih mečeva. Međutim, iznenada ga je život ponovo teško pogodio, kada je umro njegov voljeni trener i mentor Kaz Diamato. Neki ovaj trenutak pripisuju njegovim burnim eskapadama u kasnijem životu. Srećom, nije se slomio, a to je bilo dobro jer je za nekoliko mjeseci došao jedan od njegovih najjačih trenutaka u životu. Kad je imao tek 20 godina započeo borbu za naslov s Trevorom Burbikom. Na apsolutno dominantan način nokautom u drugoj rundi postao je najmlađi prvak u tešoj kategoriji u povijesti. Stručnjaci su tada počeli primjećivati njegovu neobičnu taktiku zvanu Pikabu, koja je prvenstveno se sastojala od precizne obrane s dosljednim pokrivanjem lica. Najdraža kombinacija bila mu je desni kroše, koja je prvo pogađala protivničko tijelo, a potom u bradu. Osim toga, bio je visok samo 178 cm, izvrsne snage, odlične brzine i udaraca. No pojavilo se još samo jedno pitanje koje se danas često postavlja mladim sportašima. Hoće li Tyson u 20-ima izdržati golem pritisak i visoka očekivanja javnosti? Svoje je neprijatelje ušutkao na najbolji mogući način. Tyson tome nije pridavao pažnju, osvojio je naslove u drugim boksačkim federacijama, a medijski interes i slava su mu još više porasli. Čak je postoje prvi boksač teške kategorije i do danas je jedini koji je imao sva tri pojasa u isto vrijeme. VBA, VBC, IBV. Tyson je također uživao u svemu jer su počeli stizati sponzori i unosne suradnje. Trtke kao što je Nintendo, proizvođač igračkih konzola i videoigara također su se odazvale, a na njegov račun dodani su još milijuni. Krajem 1980-ih Tyson je bio poznat gotovo cijelom svijetu. Željno je iščekivao svog sljedećeg protivnika u ringu. Ovaj put je to bio Michael Spinks. Bio je to sukob dvojice boksača u punoj dvorani u New Jerseyu. S jedne strane je bio Tyson poznat po svojim ofenzivnim i preciznim udarcima, a s druge strane bio je Spinks of Steel, poznat po čekanju i preciznom radu nogu. Međutim, Spinks je poražen u tren oka jer je Tyson pobijedio nakon minutu i pol. Meć je bio poznati po rekordnim iznosima novca, budući da je u to vrijeme Tyson zaradio nevjerojatnih 22 milijuna dolara, a Spinks za 90 sekundi borbe pristojnih 13,5 milijuna dolara. Osim toga, od 35 profesionalnih borbi, Tysonu je to bio 16. nokaut u prvoj rundi. U tom periodu dijelomično ga je slomila slava i počeo imati problema u ringu, ali i izvan njega. Trenirao je manje i s vremenom imao 10 borbi godišnje usporio je na samom početku 90-ih, unatoč tome što je veliki favorit. Šokantna borba s Buster Douglasom je bila prva takva u njegovoj karijeri. Ne samo da je bio poražen, nego čak nakautiran. To je bilo jedno od najjačih iznenađenja u povijesti boksa. A povor svega, to je rekao američki komentator, njegovu veliku karijeru definitivno je pokopala zatvorska kazna od šest godina zbog seksualnog zlostavljanja 18-godišnjakinje. Međutim, na kraju služio je manje od tri godine u popravnoj ustanovi i napravio je nešto slično kao Mohamed Ali kada je prešao na islam. Promijenio je ime u Malik Abdul Aziz. Nakon povratka iz popravnog centra, Mike Tyson je nastavio karijeru te se u dvije borbe suočio sa zastrašujućim Evanderom Holyfieldom. U drugom meću dogodio se najveći i ujedno najbizarniji trenutak u cijeloj boksačkoj povijesti. Mike Tyson, tada već narušenog mentalnog zdravlja, bio je toliko odlučan u povodi da je doslovno htio natjerati protivnika da to osjeti i dva put ga je ugrizao za uho. Sudac je zbog toga naravno diskvalificirao Tysona, a nakon meča na podu ringa pronađen je čak i dio Holyfieldovog ugrizenog uha. Nakon ovog incidenta, Tyson je pao u nemilost sportske zajednice i prijatelju mu se doživotnom zabranom. Na kraju mu licenca oduzeta na godinu i pol, ali Mike je pokazao da se može brinuti o sebi i da može vrijedno raditi izvan boksa kada se počeo baviti hrvanjem krajem tisućeća. Tamo je ponovo pokazao svoju sjajnu desnu ruku i za svoju borbu je osvojio prisutno 3 milijuna dolara. Od dobrog starog Tysona ostala je tek obična sjena. Nijedna država mu nije htjela dozdijeliti licencu nakon skandala, ali na kraju se ipak uspje boksati s Lennoxom Lewisom. U borbi je međutim opet dobio kratki kraj palice, a to je bio početak njegovog kraja u profesionalnom ringu. Svoju konačnu pobjedu ostvario je nakon što je istetovirao poznatu tetovažu na lijevoj strani lica. Nakon financijskih uspona i padova, proglasio je bankrot i 2005. godine nakon trećeg poraza u posljednje četiri borbe završio je dugogodišnju karijeru u boksačkom ringu. Ipak željeli bismo priču o Majku Tysonu završiti pozitivno. Želimo se vratiti na početak ovog videa kada smo spomenuli njegov nedavni odličan poratak. U šou od 8 rundi sustrao se s bivšim svjetskim prvakom Royom Johnson juniorom krajem studenog 2020. A iako je borba završila neriješeno, Iron Mike je pokazao da je dalje sposoban profesionalno se boriti čak iz 52 godine kad se vratio u ring priznao je da je trenirao šest puta tjedno a s treningom je započinjao u pola šest ujutro sve kako je ponovo mogao živjeti u pljesku prepune arene i pomoći ljudima u nevolji za meće prikupio 10 milijuna dolara a prema njegovim riječima veći dio je donirao unatoč tome što je u svoje vrijeme bio jedan od apsolutno vrhunskih buksača i pod nogama su mu ležali milijuni ljudi diljem svijeta burna mladost toliko ga je obilježila da je u njegovom životu bilo i neuspjeha i poraza od razvoda preko seksualnih ekskapada do ovisnosti o kokainu i drogama. Kako bi konsolidirao sve svoje dugove, puno se trudio, napisao autobiografiju, nastupao u Hollywoodu, postao zaštitno lice autoservisa, a je spomenuti i njegove nesebišne aktivnosti. Poput osnivanja organizacije za pomoć napuštenoj djeci i djeci samohranih roditelja da se integriraju u društvo. Mike Tyson danas ima sedmero djece s tri žene. Živi od prodaje vlastite robe na web stranici MikeTyson.com a aktivan je na Facebooku i Instagramu gdje ga trenutno prati više od 35 milijuna ljudi. Koje je vaše mišljenje o Mike Tysonu? Doživljavate li ga pod nadinkom Iron Mike ili favorizirate oni koji su ga zvali najopasniji čovjek na planeti? Ako vam se video svidio, pretplatite se na naš kanal, ne zaboravite ga lajkati i vidimo se tijekom sljedeće epizode Fitness Factsa. Pozdrav!